Dobro jutro svima. Pozdravljam sve uvažene goste, članove udruga, saborske zastupnike, predstavnike javnih tijela, članove Lipe i novinare, sve prisutne. Lipa je nezavisna, neprofitna udruga koja zastupa interese poreznih obveznika i zalaže se za niže poreze, manju, efikasniju, transparentniju državu i smanjenje javnog duga. Osim poreza, postoje i drugi troškovi koje država nameće privatnom sektoru, a među njima su i regulatorni troškovi. Oni koji poduzetnici i građani imaju samo slijedom poštivanja pravila zakona i propisa koje država donosi. Hrvatski regulatorni okvir je kompliciran i prevelik i to piše u svakom izvještaju o Hrvatskoj Europske komisije, Svjetske banke, Svjetskog ekonomskog foruma i to je zapravo nekakva činjenica koje smo svi svjesni. Dosadašnji napori hrvatskih vlada da se po tom pitanju nešto napravi nisu dali, ajmo reći, zadovoljavajuće rezultate. Nekih napora je bilo, ali nije bilo jednog sistematskog, osmišljenog i agresivnog napora da se problem suvišne regulative, birokratskog tereta smanji i život poduzetnika olakša i pojednostavi. Udruga Lipa danas će predstaviti jedan svoj prijedlog rješenja tog problema, kako bi mogli to ubrzati. Prijedlog se zove CROFIT, dakle to je Ured za pametnu regulativu. To je parafraza Europske inicijative za smanjenje regulatorne presije REFIT. REFIT stoji za Regulatory Fitness and Performance Program. O tome će vam malo kasnije reći nešto gospođa Rašić. Prijedlog će vam predstaviti Vedran Antoljak, konzultant sa velikim iskustvom u projektima smanjenja regulative i komentator će biti Velimir Šonje koji se bavio ekonomskim učincima propisa između ostalog. Prije nego što njima dam riječ da nam predstave inicijativu, zamolio bih gospođu Mirelu Rašić iz Europske komisije da nam nešto kaže o REFIT-u, dakle o toj inicijativi Europske unije za smanjenje propisa u koju se naš projekt CROFIT, rekao bih, savršeno uklapa. Evo, na početku htjela bih reći da Europska komisija svake godine donosi svoj plan djelovanja za idućih 12 mjeseci i da svojim programom komisija poručuje građanima, institucijskim partnerima i svima nama koji radimo za europske institucije svoje političke prioritete pretvoriti u konkretne mjere. Početak rada komisije usmjeren je na prioritete i rezultate, a naše vrijeme i energiju uložit ćemo u bavljenje onim pitanjima u pogledu kojih građani Europe očekuju i europska rješenja. U ovogodišnjem programu komisije predstavljen je ciljani popis 23 ključne inicijative kojima je obuhvaćeno naših 10 političkih prioriteta, 20 prijedloga u postupku donošenja koji će se povući ili izmijeniti u okviru programa takozvanog REFIT, koji je spomenuo gospodin Hujić. Dakle, to je program za prikladnost i učinkovitost propisa. U okviru tog programa poduzimaju se mjere za pojednostavljivanje zakonodavstva Europske unije i smanjenje regulatornih troškova kako bi se pridonijelo jasnom, stabilnom i predvidivom regulatornom okviru kojim se podupire rast i otvaranje radnih mjesta. Dakle, svi oni preduvjeti nužni za uspjeh Junckerovog plana ili plan investiranja za Europu koji je u fokusu djelovanja Europske komisije. Planiramo nastaviti rad na poboljšavanju, a REFIT program će biti usmjereniji i usredotočniji na najkritičnije izvore neučinkovitosti i nepotrebnog opterećenja, te će se njim kvantificirati troškovi i koristi djelovanja gdje god je to moguće. Komisija već aktivno djeluje kako bi smanjila opterećenja u područjima kao što su, na primjer, PDV, javna nabava, poslove statistike i kemikalije. REFIT je tako postao temeljni dio godišnjeg programa rada komisije, ali isto tako i političkog dijaloga sa drugim institucijama i dionicima.
Europska komisija je odlučna promijeniti i ono što Unija čini i način na koji to čini. Bolje donošenje propisa stoga je jedan od najvažnijih prioriteta. Slušamo probleme s kojima se susreću građani, poduzeća, posebno mala i srednja poduzeća koji su zabrinuti da Bruxelles i njegove institucije donose propise koji oni možda i ne mogu uvijek razumjeti ili primijeniti u svakodnevnoj praksi. Mi želimo da njihovo povjerenje u sposobnost Europske unije donese visoko kvalitetno zakonodavstvo, a pri boljem donošenju propisa ne radi se o više ili manje propisa Europske unije ili u ugrožavanju visokih socijalnih i ekoloških standarda, našeg zdravlja ili naših temeljnih prava. Boljim donošenjem propisa osigurava se ostvarivanje na najučinkovitiji način ambicioznih ciljeva politike koje smo si postavili. U svibnju prošle godine Europska komisija je donijela taj plan za bolje donošenje propisa. To je bila jedna od prvih mjera u kontekstu djelovanja nove Junckerove komisije koja je započela s radom 2.11.2014. godine. I ovim sveobuhvatnim paketom reformi kojim je obuhvaćen cijeli ciklus politika trebalo bi se povećati otvorenost i transparentnost u postupku donošenja odluka Europske unije, poboljšati kvaliteta zakona, boljom procjenom učinka nacrta zakonodavstva i izmjena, te promicati stalni i dosljedni pregled postojećeg zakonodavstva Europske unije, tako da se u okviru politike Europske unije postignu ciljevi na najučinkovitiji i najdjelotvorniji način. Za ispunjenje zacrtanih ciljeva potrebna je svakako suradnja europskih institucija i poglavito Europskog parlamenta sa nacionalnim parlamentima i dionika naravno. Potrebno je uključiti sve razine vlasti kako bi se te koristi ostvarile uz najmanji mogući trošak za građane i poduzetnike. Komisija sa zanimanjem očekuje komentare i podatke koji se odnose na njezin program za prikladnost i učinkovitost propisa. Možda da se uputi Vladi Republike Hrvatske na tragu ove inicijative Europske komisije da i sama ona otvori javnu komunikaciju i konzultaciju sa dionicima po pitanju modusa operandi ove naše današnje teme, dakle kako potaknuti smanjenje administrativnih opterećenja poslovanja u Republici Hrvatskoj, što je jako bitno i u kontekstu već spomenutog Junckerovog plana, to je glavni preduvjet za uspjeh ovog plana i jeste poboljšanje opće investicijske klime, smanjenje birokracije, pojednostavljenjem regulatornih okvira. Samo tako možemo stvoriti održiv rast i nova radna mjesta. Dobro jutro. Moje ime je Vedran Antoljak, dolazim iz Sense savjetovanja. Moj zadatak danas je ono što je gospodin Hujić rekao, a to je predstaviti vam inicijativu koju nazivamo pametna regulativa i nekakvog radnog imena CROFIT kako bi postigli nekakvu relaciju i odnos prema refitu Europske unije. Odmah na početku bih htio reći koji je cilj CROFIT-a. Njegov cilj je učiniti hrvatske propise i procedure razumljivim, jednostavnim i povoljnim za sve one koji moraju biti u skladu sa tim procedurama. Ali također je bitno na samom početku i definirati šta mislimo kad kažemo pametna regulativa. A to je ovo što stoji na slajdu. To je sustavan pristup mjerenju i praćenju propisa i procedura sa ciljem smanjenja troškova za gospodarstvo i građane uz osiguranje svih ekonomskih, društvenih i okolišnih pitanja. Znači, to je vrlo bitno naglasiti na samom početku. Mi ne idemo u deregulaciju, već idemo u pametnu regulaciju sa našim prijedlogom. A kako to u praksi zapravo funkcionira i zašto pametna regulativa? Pa zato jer s jedne strane mi želimo ovom inicijativom identificirati one propise i procedure koji se preklapaju, koji su besmisleni, koji su neprijateljski, usuđujem se reći, za hrvatsko gospodarstvo, za sve tvrtke, poduzeća, organizacije i korporacije koji posluju u Hrvatskoj. Sa ciljem da oslobodimo one resurse u poslovnim subjektima da se mogu fokusirati na stvari koje su učinkovite i koje donose drugu vrijednost. Znači, želimo smanjiti ono vrijeme
i resurse koje se troše na takozvani compliance sa zakonima i propisima i procedurama i želimo postići i osloboditi te resurse poslovnim subjektima da ih ulože u neke druge vrijednosti za Republiku Hrvatsku. Važno je reći da postoje ovdje dvije komponente koju svaku pametnu regulativu, zvala se ona REFIT, bolja regulativa, ima raznih naziva na svijetu, mi smo odlučili nazvati pametna regulativa, ali svaka od tih ima zapravo dvije komponente. Jedno je ono s čime se pametna regulativa bavi u smislu važećih propisa, tražeći one koji se preklapaju, one iritantne propise koji nemaju smisla i pokušavajući mijenjati ih. I druga stvar je zapravo procjena učinaka propisa, a to je ako uzmemo analogiju bazena, onaj filter koji ne dopušta da u regulatorni sustav Republike Hrvatske uđu loši propisi, nekvalitetni i besmisleni. To su dve dimenzije koje pametna regulativa, to je naš prijedlog, uključuje. Ali ajmo se malo vratiti u povijest i vidjeti koje regulatorne inicijative i zakaj uopće pričamo o regulatornoj reformi. Pa pričamo zato što to svi rade. Počelo je još 1980. godine, nastavilo se do današnjih dana. Najrazvijenije zemlje svijeta to danas rade, tad su počele jer su vidjele da dinamika gospodarsko-društvenog života je toliko brza da regulatorni sustav, propisi i procedure jednostavno ne mogu pratiti ono što je potreba gospodarstva i građana. Tako da je od Švedske 80. godina preko Ukrajine, Moldavije i ostalih zemalja, tu je bila i Hrvatska negdje po putu, ali o tome ćemo kasnije, se desilo to da zapravo i u Lisabonskoj agendi Europske unije je vrlo jasno definirano kao jedan od ključnih ciljeva smanjivanje administrativnih opterećenja svake zemlje članice do 25%. Mnoge zemlje članice, to je velika većina, je to i ostvarila. Ali onda kad su vidjeli da to stvarno donosi benefit i da je jako dobra povratna informacija s tržišta od gospodarstva od tvrtci, nastavilo se, kao što je kolegica objasnila malo prije, sa REFIT platformom. Znači, dodatnim smanjenjem od dodatnih 25% administrativnih opterećenja. Danas je REFIT došao u jednu, rekao bih, zreliju fazu i već pakira ili daje pakete i sugestije zemljama članicama, pogotovo novima, kako zapravo provesti pametnu regulativu. Ono što bi posebno volio istaknuti su 4-5 primjera. Prvi primjer je Europska komisija i šta je postignuto u REFIT-u od 2005. do 2015. Kad kažem REFIT, onda mislim na sve one drugačije nazivane reforme koje je Europska unija gurala ili provodila od 2005. do 2015. Prvo, 33% je smanjeno administrativno opterećenje. Znači, ako je neko trebao 3 koraka da napravi neku administrativnu radnju, a smanjilo se to na 2 koraka, to je otprilike 33% na konkretnom primjeru smanjenja administrativnog opterećenja. Kumulativno, to je 41 milijardu eura na razini Europske unije. Vrlo značajno. I kao jedan pokazni primjer šta su oni napravili u konkretnim stvarima, to je 6100 propisa je stavljeno u ovom razdoblju van snage. Znači, ovo su nekakva 3 pokazatelja učinkovitosti REFIT platforme u zadnjih 10 godina u Europskoj komisiji. Ali ajmo još malo dalje i reći kako to u nekoj drugoj zemlji koristi. Kako pametna regulativa ili ti regulatorna reforma je koristila u Južnoj Koreji. Ne znam da li se sjećate, ali 90. godina Južna Koreja je bila jako daleko od onog što danas izgleda. A danas je tehnološki vođa zapravo svijeta. LG, Samsung i ostale tvrtke, da ih sad ne nabrajam, su danas vodeće tehnološke tvrtke svijeta. To nije bilo uvijek tako. Ali je važno reći da je taj proces u Južnoj Koreji, koji je započeo 90. godina i trajao onda nekako desetljeće, je bio započet pametnom regulativom. Bio je započet čišćenjem propisa, pronalaženjem onih iritantnih, loših, besmislenih i njihovim uklanjanjem i pojednostavljenjem. Efekti su vidljivi na ekranu. 1 milion novih radnih mjesta, 18,7 milijardi, ovdje krivo piše HRK, tu treba pisati US dollars, ili ti američkih dolara, 590 miliona američkih dolara je uštedjela sama državna administracija koja je mogla investirati onda u neke druge stvari. Pritom mislim da ovdje nije došlo do rezova državne administracije, da me ne bi krivo shvatili. Ovo nije reforma koja ima cilj rezati radna mjesta. Ovo je reforma koju mi predlažemo, koja ima za cilj optimizirati i napraviti državnu upravu učinkovitom. Ajmo dalje. Ja sam imao
privilegiju u mom životu sudjelovati između 16 zemalja koje sam savjetovao i u Armeniji i u Makedoniji i dizajnirati sa njihovim ljudima regulatorne reforme ili pametne regulative. Oni efekti, to jest učinci koji su se desili u ove 3 zemlje, dodao sam Austriju, sve to su na ploči. Znači, izuzetno veliko povećanje na Doing Business ljestvici odmah nakon primjene i provedbe pametne regulative. U Makedoniji još veća stvar, s tim da je Makedonija izabrana za jedan od top reformatora u svijetu 2011. godine. I treći primjer iz naše neposredne blizine je i Austrija, koja je niz godina ima kontinuirano najmanju nezaposlenost u Europi. I oni rade pametnu regulativu. Znači i razvijene zemlje, i tranzicijske zemlje, i zemlje u razvoju, svima donosi benefit provedba pametne regulative. A što je tu Hrvatska radila? Nismo spavali, radili smo nešto. To je bilo fragmentirano, počevši od 2005. kada smo napravili procjenu učinaka propisa za državni proračun kao obvezatnu, znači svaki prijedlog novog propisa mora sadržavati procjenu učinaka propisa na državni proračun. Onda je naravno i poslovnik vlade to napravio obveznim. Išlo se u Središnji ured za PUP koji je neslavno prošao, svi znamo. Zakon o procjeni učinaka propisa je 2011. godine bio napravljen, 2012. stupio na snagu i dolazimo naravno do nove povijesti kada je AIK, znači Agencija za investicije i konkurentnost, zajedno sa Ministarstvom gospodarstva započela akcije, pilote prvo, pripremanje papira, mjerenje, kako bi napravila 2 stvari. Jedno, pospješila naš rating ili našu poziciju na ljestvici Doing Businessa, a drugo, pokušala određenim akcijama smanjiti administrativno opterećenje. Rezultati koje je Hrvatska imala također su fragmentirani, ali rekao bih dobri. Stvorili smo kapacitete u državnoj upravi za početak jedne sveobuhvatnije reforme tipa pametne regulative koju predlažemo. Ovdje bih volio malo se zaustaviti na HITREZ-u koji je bio zapravo jedini cjeloviti projekt u bližoj povijesti smanjenja administrativnog opterećenja. HITREZ je uštedio prema Svjetskoj banci, postoji izvještaj o tome, 450 milijuna kuna, znači 66 milijuna dolara godišnje, nakon što se samo 30% njegovih preporuka napravilo. Europska komisija je predlagala HITREZ kao metodologiju regulatorne giljotine svojim članicama 2008. godine i UNDP je u jednom trenutku 2010. proglasio HITREZ kao regulatornom reformom najboljom na svijetu, ja se usuđujem reći. I onda se desio vakuum između 2010. pa negdje do 2012. kad je to ministarstvo i AIK, Ministarstvo gospodarstva i AIK, ponovo preuzeli u svoje ruke. Od tada do danas su napravljena 2 pilota. Jedan pilot je bio pilot SCM, znači standard cost modela, koji je u međuvremenu postao i standard vlade za mjerenje učinaka, propisa. Napravljen je na dva područja uz određena rasterećenja u tim područjima i 2015. godine, prošle godine, je započet i uskoro će biti završen međuresorski pilot projekt SCM-a za 5 područja, o kojem kolega Hincht može kasnije reći nekoliko detalja ako vas zanimaju. Međutim, navedena postignuća nismo uspjeli povezati u sustav koji bi značajnije poboljšao poslovno okruženje. Pa nam je tako Europska komisija rekla, sa punim pravom i naravno ponukana onom što su mnogi dionici i iz javnog i iz privatnog sektora naglasili, da nefleksibilno poslovno okruženje je ključna prepreka rastu Hrvatske. Ali kako bi rekli na reklamama, nije ni to sve, problema je puno više. Regulatorna nestabilnost, veliko administrativno opterećenje, nepredvidivost sustava kao jedna od ključnih činjenica koja priječi investitore da dođu u Hrvatsku. Nepredvidivost poreznog sustava i sličnih stvari neću ni spominjati. Ali ovo je nekih 7 točaka za koje smo procijenili da ih je važno ponovo spomenuti. I naravno, mi kao Lipa ne želimo pričati kaj nije u redu, šta ne valja, tko je kriv i tako dalje, već mi idemo na konkretnu stvar kako riješiti identificirane probleme. Pametna regulativa i CROFIT je rješenje koje nudimo Vladi Republike Hrvatske, koje se može početi implementirati, tako reći, sutra. A kako bi to radili? To bi radili na način da sagradimo pametnu regulativu oko 5 potpornih stupova.
Ti stupovi su mjerenje SCM, metodologijom SCM i procjenom učinaka propisa, svih gospodarskih propisa, a onda kasnije građanskih, to je propisa koji se tiču građana. Oni se dosta preklapaju, zato ja ovdje ne naglašavam građane posebno. Ured za pametnu regulativu koji treba biti dovoljno visoko da ima ovlasti i autoritet koordinirati cijeli sustav i njegovu provedbu. 2 registra, jedan registar za prigovore i jedan registar u kojem će svaki od zaposlenika, poduzetnika, menadžera moći otići i vidjeti sa potpunom sigurnošću koji je proces, recimo, osnivanja firme, koji je proces dobivanja vozačke dozvole i biti siguran tko je odgovoran za taj proces, koliko novaca košta taj proces, korak po korak, i koliko vremena je potrebno. Takvi sustavi postoje. I zadnje, ali ne posljednje, naravno digitalizacija svega kao nekakav, rekao bi, nosioc promjena, nosioc optimizacije generalno administrativnog okvira i hrvatske javne uprave. Znači, ovo je 5 stvari koje mi predlažemo kao paket. Nijedna stvar od tih ne može biti samostalno dovoljno učinkovite kao cijeli paket. Htio bi to naglasiti još jednom i možda još koji puta tijekom prezentacije. A šta možemo postići? Ako nam je cilj smanjiti administrativno opterećenje za 25% do kraja 2017. to je ono što mi predlažemo, onda možemo postići 3 do 6 milijardi kuna ušteda. Nemojte to pobrkati, molim vas, sa uštedama državnog proračuna. Jer ova pametna regulativa i naša inicijativa koju predlažemo nema veze sa budžetom, sa proračunom. Ovo je potpuno drugi pristup na kojem možemo našem gospodarstvu, tvrtkama, ljudima, obrtnicima uštedjeti ovoliko novca. I samim time rasteretiti gospodarstvo i građane da mogu svoje resurse usmjeriti u učinkovito stvaranje novih vrijednosti. Znači 3 do 6 milijardi. A šta će polučiti to hrvatsko društvo, šta će polučiti vlada iz toga? Pa vrlo jednostavno. Slučajevi koji sam vam ranije opisao govore da svaka od tih zemalja imala je rast BDP-a i rast izvoza. Sve uspješne reforme dovode do rasta BDP-a i rasta izvoza, ali mnogo više. Oni dovode na rast na poziciji doing businessa kao ključne referentne točke za investitore. Samim tim porast investicija i to domaćih i stranih. Lakše je poslovati, brže, manje rizično. I veća konkurentnost na kraju hrvatskog gospodarstva. Ovo su dokazane stvari, ovo nije nešto što smo mi izmislili, ovo postoji u papirima. Ali za hrvatske građane će donijeti nešto bolje, što je možda čak još i važnije. A to je predvidiva i jednostavna birokracija. Brža, jeftinija i manje rizična. Manje diskrecije inspektora, manje nedorečenih zakona i propisa, ali isto tako kvalitetni propisi koji onda mogu povećati kod nas, kod građana, kod poduzetnika, da budemo sukladni s njima puno više nego danas. Na kraju, to dovodi do dobrog osjećaja koji vodi onda povećanju povjerenja građana u hrvatsku vladu i u samu državu, što je nekakav ultimativan cilj, ishod cijele priče. Ovo je sustav, imam još 2 slajda, 3. Ovo je sustav koji smo pokušali staviti na jedan slajd. A to je ono što bi radio Ured za pametnu regulativu pri Vladi Republike Hrvatske. Znači, ponavljam, on bi radio pregled i mjerenje važećih propisa i to već radi. Ali on bi se bavio preispitivanjem novih propisa, njihovim mjerenjem, primjenom procjene učinaka propisa od strane Ureda za pametnu regulativu Vlade Republike Hrvatske, na način da iskoristi današnji institucionalni pravni okvir. Naime, mi imamo Zakon o procjeni učinaka propisa, za one koji nisu znali, koji se zbog objektivnih razloga ne implementira na onaj način na koji bi se mogao implementirati. Kroz Ured za pametnu regulativu to bi svakako osnažili i fokusirali se da imamo veći angažman, da ured ima veći angažman na samim koordinacijama vlade koje smatramo ključnim točkama procedure stvaranja novih propisa i procedure u Hrvatskoj. Naravno, sve to uz pojačano primjene modernih alata pametne regulative, poput silence is consent, zapravo šutnja administracije znači pristanak, koje danas je definirano u nekim zakonima, međutim u praksi ne funkcionira. Da bi se to moglo ostvariti, da bi mogli polučiti uspjeh CROFIT-a, potrebno je ostvariti 3
ključna čimbenika uspješnosti. Prvo, što je ured bliže premijeru, to je reforma uspješnija. I to nije moj zaključak ili naš zaključak, to pokazuju studije regulatornih reforma u zadnjih 40 godina. Govorimo o konstelaciji politika i konstelaciji javne uprave kakva je u Hrvatskoj. Ovo je sigurno ključni čimbenik uspješnosti reforme koju predlažemo. Druga stvar je da taj ured mora imati dovoljno ovlasti kako bi potakao, kontrolirao, usuđujem se reći, ali isto tako i podržavao tijela javne uprave, tijela državne uprave koji će sudjelovati u tom procesu, a njih ima jako puno. I treće, ne manje bitno, je treći ključ uspješnosti pametne regulative leži u suradnji javnog sektora i privatnog sektora. Jer prema našim iskustvima, a ona su značajna, samo na način gdje javna uprava uključuje privatni sektor, možemo doći do točnih i secirati do točnih preporuka i želja koje se mogu provesti u praksi, u privatnom sektoru, ali koje ne štete onim društvenim, ekonomskim ili ekološkim segmentima koje propisi žele regulirati. Zadnji slajd. Pametna regulativa se isplati. Za svaku kunu koju uložimo u pametnu regulativu smo izračunali da donosi 100 novih kuna oslobođenih. Što znači da je povrat na investiciju, ako koristimo financijsku terminologiju, da je povrat na investiciju, takozvani ROI, mnogo viši od 100 puta. Pričamo o 10.000%. Kada bi se pametna regulativa, to je SCROFIT, instalirao, primijenio i održavao na način kao što mi to predlažemo. I ovdje bi vam se zahvalio na vašoj pažnji, ne znam da li sam u vremenu ostao, trudio sam se, ali htio bih ponoviti, pametna regulativa radnog imena CROFIT cilja učiniti hrvatske propise i procedure razumljivim, jednostavnim i povoljnim. Hvala lijepo. Komentirao bih tri teme zapravo. Jel? Prvo je nešto što bih želio ponoviti radi naglaska, a tiče se organizacijskog aspekta cijele priče koju je zapravo Vedran prezentirao kao rješenje problema, a onda bi malo proširio cijelu temu na dvije dodatne teme, a to je kako se ovo uklapa u funkcioniranje naše demokracije i jesmo li možda nešto što je važno za regulativu i funkcioniranje vlade zaboravili. Dakle, prvo što se tiče organizacije. Mene ovo podsjeća na situaciju kada imamo sve pazliće, samo ih još nismo složili. Ako se vratim 10-15 godina unazad, onda se sjećam vremena kad su se tek počelo potiho progovarati o indeksima. Početak 2000-ih o Doing Businessu se potiho progovara, nikoga zapravo niti ne poznaje, političari ga potpuno ignoriraju i on zapravo i u medijima nije nešto prepoznat. Global Competitive Index za Hrvatsku se u to vrijeme još ni ne mjeri, tek 2004. sa inicijativom Nacionalnog vijeća za konkurentnost zapravo počinje mjerenje. Međutim, malo po malo sve nekakve mjere koje nam govore o tome gdje se nalazimo polako prodiru u javnost, naročito nakon početka krize. Međutim, državna administracija u to vrijeme još uvijek zapravo ne radi ništa. Ja bih se usudio reći, onda dolazi HITRORez kao taj jedan, ja bih rekao, pad bez padobrana, jel? Nešto dolazi, jedanput pukne, međutim ne uhvati se, to sjeme ne uhvati se u zemlji, jel? HITRORez nestane i ode, i onda imamo nekakve male pomake i šta se onda događa? Dakle, moram reći, vidim ovdje i respektabilnu delegaciju AIK-a. Dakle, sa pojavom AIK-a zapravo u administraciji nastaje know-how. Savladavaju se metodologije, problemi i problemi se identificiraju. Ministarstvo gospodarstva polako uvodi od 2015. standard cost model mjerenja regulacije sa svim problemima koji su zapravo koordinacijske prirode, jel? Dakle, jednostavno ne može natjerati neko drugo ministarstvo da izmjeri neku regulaciju jer nema nadležnost za to. Jel? Dakle, to su ti pazlići koji postoje i koje sada zapravo treba jednostavno presložiti i dobiti sliku. A mislim da model koji je predložio Vedran, usudio bi se reći da je to nekakvo rješenje, iako naravno da
dobra organizacijska rješenja na kraju zavise o ljudima i o tome što će htjeti premijer, što će htjeti ministar gospodarstva, što će htjeti ministrica uprave i tako dalje, ali ovo je neka poruka koju upućujemo, budimo otvoreni, direktno njima, direktno tim ljudima sa imenom i prezimenom, jer bez njihovih odluka o uspostavi organizacijske strukture mi možemo imati još 3 okrugla stola na ovu temu, ništa se zapravo neće promijeniti. Dodao bi još nešto. Ovo je, usudio bi se reći, uređenje organizacije sustava upravljanja kvalitetom propisa je transideološki projekt. Ne govorim to zato što imamo i oporbu ovdje, koja je evo ostala u dvorani duže sa nama nego predstavnici vladajućih, ne znam da li to nešto znači. Nadam se da ne. Dakle, ovo je zapravo transideološki projekt, ovo je pitanje efikasnog funkcioniranja društva, efikasnog funkcioniranja vlade, uprave i tako dalje. Oko toga ne bi trebalo biti velikih političkih prijepora i dilema. To me dovodi do druge teme, rekao sam, uklapanje ovoga u funkcioniranje naše demokracije. Što pod time mislim? Prvo, ono što treba odmah jasno reći da ovo nije tehnokratski projekt koji zamjenjuje neke uobičajene demokratske mehanizme odlučivanja. Ovo je samo uspostava dobre organizacije i stručne potpore da bi se uobičajenim mehanizmima odlučivanja u demokraciji donosile odluke. Dakle, ko će ukidati propise, ko će ukidati pravilnika, ko će mijenjati zakon? Pa, vlada u onom dijelu u kojoj je to njena domena, odnosno konkretni ministri sa imenom i prezimenom, a gdje će se trebati mijenjati zakon, ide u Sabor. Dakle, ne može ured preuzeti nikakve prerogative u odlučivanju. On je zapravo na koncu samo stručna potpora i koordinacija. To je prva stvar koju treba naglasiti. A druga stvar, sigurno se može pojaviti određena skepsa, budimo otvoreni. Može se pojaviti ideja, ovo je sad neki interes biznis sektora da oni kroz mala vrata sebi smanje troškove i povećaju profit. Budimo realni, živimo u takvoj zemlji u kojoj mnogim ljudima ta stvar prva proleti kroz glavu, prije ove priče o nekom javnom interesu, i pokušaju da se ovom prepozna javni interes. Upravo zbog toga je vrlo važno naglasiti da transparentnost ovog projekta, web podrška, mogućnost da se sve inicijative prate na webu, omogućava svim zainteresiranim stranama, da prate cijeli proces i da ističu svoje prigovore, da se bune, da pokušavaju svojim uobičajenim interesnim mehanizmima blokirati i tvrditi, taj propis mora baš ostati takav kakav je i trošak tog propisa mora ostati takav kakav je, jer je po našem mišljenju takav javni interes. Šta će se dogoditi? 30 ili 50% inicijativa će zbog toga biti blokirano. Ne znam ja, zelene udruge, to je prirodno i normalno. Ali će ostati pola inicijativa gdje će se vidjeti da ozbiljnih političkih prepreka za smanjenje regulatornog troška nema. I onda će se kroz to vidjeti prioriteti i fokusirati se da se brzo riješe stvari kod kojih zapravo nema prijepora i koji su stvarno u onom smislu u kojem sam upotrijebio tu riječ transideološki. I za kraj, cijeloj priči nedostaje jedna stvar što i nije bila Vedranova namjera da obradi ovdje. Dakle, vidjeli smo, imamo mjerenje troška regulacije, imamo rješenje organizacijskog problema, imamo procjenu učinaka propisa uključenu u čitavu stvar. Ono što meni osobno nedostaje, a što je meni zapravo najinteresantnije kao alat upravljanja kvalitetnim politikama, to su evaluacije. Dakle, vi izmjerite, Vedran je lijepo rekao, mi samo smanjujemo troškove, ubrzavamo procedure, olakšavamo, ali zapravo ne vodimo politiku. Politika se vodi negdje drugdje. Dakle, šta su evaluacije? Inače, u procjenama učinaka propisa je uobičajeno da se na kraju procjene učinaka predvidi period koliko će propis dugo biti na snazi i da se tada napravi evaluacija. To je obično 18 do 36 mjeseci, neki prosjek, zavisno o području, kad se radi evaluacija propisa. Mi to, ajmo biti otvoreni, u Hrvatskoj ne radimo, odnosno radimo ad hoc na vrlo malom broju propisa. U Europi, pogotovo u zemljama koje su otišle daleko sa better regulation inicijativom, uobičajeno je da svaki propis bude predmet, naglašavam, nezavisne evaluacije 18 do 36 mjeseci. Dakle, ne može se dogoditi da neko ministarstvo daje neku subvenciju
I sad oni se sjete pred izbore ili nakon 2 godine, ajmo mi napraviti evaluaciju, onda oni naprave evaluaciju, naravno štite svoj projekt, štite svoje radna mjesta i efekti su super. Ne, moraju se raditi nezavisne evaluacije. I tako funkcionira razvijeni svijet koji ima uređeni better regulation. Mi smo tu potpuno u povojima, nismo to danas spomenuli, ali evo ja sam htio i tu temu još dodatno staviti na stol i činjenica je da u tom nekom ciklusu razvoja politika evaluacije igraju najmanje jednako važnu ulogu kao i sve ovo što je Vedran predstavio. Hvala. Dobro, kao što smo rekli, naša inicijativa je osmišljena tako kao prijedlog vladi. Znači, želimo da vlada to prihvati kao operativni program i da usvoji tu inicijativu i u tome ćemo tražiti naravno podršku partnera, dionika društvenih. Vidjeli smo da je Europska komisija, da je naš program potpuno u skladu sa Europskom komisijom, dakle ipso facto imamo njihovu podršku. Ovakva jedna inicijativa ili slična bila je, budući da ja sjedim u vijeću za ekonomska pitanja predsjednice Republike, jedna ovakva inicijativa je bila tamo prihvaćena kao u sklopu preporuka koje je predsjednica usvojila i nadamo se da će u sljedećim danima i druge institucije poput HUP-a, Crane recimo, znači mreža poslovnih anđela Hrvatske izrazio podršku i tako dalje, da ćemo od dionika u ovom našem javnom dijalogu socijalnom, da ćemo dobiti podršku za tu ideju i da će to vlada u sljedećih nekoliko tjedana, dakle prije izglasavanja proračuna za sljedeću godinu prihvatiti. Evo, toliko od mene. Ja bih sad vama dao priliku naravno da komentirate i postavite pitanja i otvaram diskusiju. Vrlo sam sretan što sam danas s vama i želio bih zapravo reći kao član izvršnog odbora Hrvatske udruge poslodavaca i kao direktor Hrvatske udruge banaka da su naše članice, ja bih rekao, životno zainteresirane za jednu punu primjenu pametne regulative. U suštini možemo razgovarati o formi, ovdje imate na stolu jedan sasvim logičan i cjelovit prijedlog. Dakle, mogu se samo nadati da ćete svi vi zajedno koji ste u ovoj prostoriji poduprijeti inicijativu i zajedno s nama ići dalje u svemu to. Mislim da je to civilizacijsko dostignuće i ne vidim nijednog političkog razloga protiv svega toga. Hvala. Andreja August, Agencija za investicije i konkurentnost, danas spominjana. Hvala lijepo kolegi Šodnju na lijepim riječima, Vedranu na sjajnoj prezentaciji, Davore tebi na pozivu. Par komentara. Ne znam da li još imamo ikoga od predstavništva Europske komisije ili je bila gospođa Rašić jedina, ali ono što meni nedostaje u ovom modelu i svakako bih vam preporučila da nadopunite je veza sa REFIT platformom na razini Europske komisije. Jer upravo ovih dana je došlo 260 aktivnosti na očitovanje članicama koje dakle, se trebaju na nacionalnoj razini koordinirati sa europskom razinom i to je ono što će definitivno biti nužno da ovaj ured također ima kao funkciju. Druga stvar, što opet mi je žao da nema nikog iz predstavništva, dobili smo početkom godine informacije o članovima, dakle ove dvije stalne grupe, takozvana government cluster i stakeholder cluster. Stakeholder cluster je upravo taj koji čini predstavnici privatnog sektora iz zemalja članica. Žao mi je, ali moram konstatirati da je tu izuzetna netransparentnost tog postupka pokazana i da je veliki broj zemalja sjeverne i zapadne Europe, nekoliko članova čak po zemlji, dok ovog našeg područja nema nikog. A smatram da su ipak administrativni procesi i općenito situacija i zakonodavna i takva i razvojna potpuno različita i žalosno je zapravo da Europa tu pokazuje jednu netransparentnost i nekompletnost. Osim toga, evo, drago mi je, podržat ćemo vas. Mi smo još prošle godine u svibnju kad smo uputili tadašnjem nadležnom resornom ministru također inicijativu vrlo sličnog koja je bila i predstavljena također na Gospodarskom vijeću predsjednice. Tako da apsolutno podržavamo i ovo svakako vam savjetujem, molim vas nadopunite još tu vezu da bude link sa EU i onda je to zaista jedna sjajna priča i želim nam svima puno sreće. Hvala Andreja, mislim da je to pitanje za Vedrana.
kako vele, odgovor će biti kratak i sladak. A to je da, zamišljeno je da UPR ili Ured za pametnu regulativu ima odgovornosti koje danas su dio AICA i Ministarstva gospodarstva, znači da koordinira sve aktivnosti i održava primarnu vezu između CROFIT-a ili ti pametne regulative koju predlažemo sa refitom Europske unije. To je odgovor na prvo pitanje. Mislim, tako smo i razmišljali od početka. Žao mi da nismo to možda jasnije komunicirali u prezentaciji. Steering Committee za refit, je istina je, proces je bio čudan, ja sam bio dio tog procesa kao kandidat. Ne zna se da li je taj uopće committee, to jest vijeće se uopće sastalo. Zna se da su neki datumi koji su bili dani povrijeđeni, zapravo da nije bilo odgovora i da su kasnili odgovori mjesec dana, ali po mom saznanju, a to je recimo prije 2 tjedna, to se vijeće nije do sad niti jednom sastalo. Tako da, ili se možda sastala, ne znam Andreja, vi znate, ali koliko ja znam, nije to ono što je bilo planirano u početku, a planirano u početku je bilo da će se svaki mjesec sastajati i tako dalje. Moramo razumjeti da i Europska komisija isto ima svoje mogućnosti za poboljšanje, pa tako smo i mi to nekako shvatili. Nadam se da sam odgovorio. Prostora za poboljšanje. Daniel Hinšt. Dobar dan, moje ime je Daniel Hinšt. Pozdravljam vas ispred Centra unutarnjeg tržišta EU pri Ministarstvu gospodarstva. Dakle, kao što je kolega Šonje rekao, možda nismo sve puzzle sakupili, ali gotovo sve imamo i ono što nama treba to je definitivno podrška od samog ureda premijera, dakle da se formira takav ured kako bismo imali sustavno reformsko rješenje. Dakle, u zadnjih 5 godina uklonjeno je nekoliko stotina barijera za poslovanje. Ali ja i dalje mislim, odgovorno tvrdim da to nije sustavno rješenje. Dakle, radili smo mnogo i oko doing business i ja osobno koordiniram reformu i liberalizaciju tržišta usluga sa nizom ministarstava, s nekima smo imali jako dobru suradnju, a sa nekima suradnju jedva da smo sad uspostavili. Ovog drugog dijela, ovaj negativni dio, tu treba naglasiti da je potrebna ta arbitrarna uloga vertikalnog autoriteta sa samog vrha, dakle da premijer sam može potvrditi da li se ide sa rezanjem određenog pravilnika, neke teške obaveze za poduzetništvo ili ne. Dakle, mi već provodimo savjetovanja, dakle neformalna, prije svega sa Hrvatskom udrugom poslodavaca, čije prijedloge izrazito cijenimo i sam SCM projekt koji vodimo zajedno sa AICOM, dakle sa rezultatima uskoro izlazimo, koje su to glavne barijere od pokretanja poslovanja, pa ona famozna zaštita na radu i tako dalje, ali to je za sad 10 područja koja mi mjerimo. U području gospodarstva je možda i preko 100 i upravo zato kapaciteta radi je da premijera surađuje zajedno sa nama i sa svim onim tijelima koja su spremna na regulatornu reformu, a ujedno da potakne one ostatak institucija i pojedinih službenika koji stvaraju otpore, a otpori su često i u privatnom sektoru, u jednom dijelu privatnog sektora i u određenim interesnim skupinama i profesionalnim komorama, dakle da se cijeli sustav pokrene na način da mi zaista počnemo štititi temeljna načela europske strategije, to je dakle paket 3 u 1, dakle paket za bolje propise, strategija za digitalno jedinstveno tržište, dakle više govora o nikakvim papirima i treće je strategija jedinstvenog tržišta, dakle potpuna liberalizacija tržišta usluga i roba, to je niz mjera, odvjetničke usluge su samo jedan od primjera kako Hrvatska jako teškom i ilegalnom regulacijom zapravo, odnosno hrvatska vlada dolazi u sukob sa temeljnim pravilima o funkcioniranju Europske unije. Ja se nadam da će se tu stvari popraviti. Ja kažem ovako, lako je još ako se krše europska pravila, pa onda imamo Brisel iza sebe, povjerenicu Elžbijetu Bjenkovsku koja može reagirati putem EU pilota, ali često se događa da probleme stvara regulativa koja je zapravo isključivo domaća i koja nije predmet usklađivanja sa pravilima Europske unije. U tom slučaju mi smo na milosti i nemilosti vlade, pojedinih ministarstava i upravo zato mi moramo stvoriti jedan sveobuhvatni mehanizam.
i oko daljnjeg rezanja parafiskalnih nameta, uklanjanja barijera za tržište usluga. Evo, drago mi je da smo dogovorili konačno da ide i digitalizacija registracije tvrtke. Ove godine se počinje mijenjati, dakle, Zakon o trgovačkim društvima i sudskom registru. Ja mislim da ima puno pozitivnih pomaka, a isto tako mislim još više da nam je potreban ambiciozan, sustavan i sveobuhvatan plan. Nemam iluzija, bit će jako puno otpora, ali svaka reforma je takva. Ja mislim da je ključna ovdje stvar da pokrenemo veliki javni dijalog, konzultacije, dakle da si zajedno kažemo što ne valja u sustavu vrlo konkretno. Imam bazu podataka od preko 400 regulatornih prepreka, konkretne mjere koje se mogu provesti, dakle to je sve ono što se može servirati na stol predsjedniku Vlade i pojedinim ministrima koji su nadležni. Ova horizontalna i vertikalna koordinacija od strane Vlade je užasno bitna zato što imamo 20 ministarstava, svako ministarstvo u svojoj nadležnosti ima određenu regulativu. Ministarstvo gospodarstva nema ovlast nametnuti rješenje za promjenu propisa, osim eventualno ako se radi sa poštivanjem, ako je riječ o poštivanju pravila unutarnjeg tržišta EU. Zato nam je potrebna upravo ta podrška sa vrha i mi možemo u narednih 3 godine isporučiti kompletno rješenje, biti bolji i od nekih zapadnih zemalja ako zaista to želimo. Dakle, to je sve stvar psihologije. Sve se zna što treba napraviti, samo treba provesti, to je stvar hrabrosti. Hvala, Danijel. Imamo sad intervenciju tamo. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Moje ime je Maro Kristić, zastupnik sam Mosta nezavisnih lista u Hrvatskom saboru. Dakle, ovdje na jedan način danas imamo i predstavnike i vlasti i oporbe, međutim mi u Mostu nezavisnih lista nikad nismo dijelili ljude na vlast i oporbu, nego na one koji se žele vraćati u prošlost i one koji se žele baviti stvarnim problemima hrvatskog društva. Tako je sigurno gospođa Nansi Tireli koja ovdje sjedi s nama, to je jedna od osoba koja zaista uvijek problematizira o svemu na jedan pozitivan i afirmativan način. Evo, ja sam samo htio dati podršku vašoj inicijativi u svim našim programskim radnjama i u cijeloj našoj predizbornoj kampanji. Zapravo reforme su bile u fokusu našeg rada i djelovanja. Mi smo apsolutno svjesni da je većina hrvatskih propisa ili prenormirana ili podnormirana. Znači, jedna pametna regulativa, razumljivi, jednostavni i povoljni propisi su nešto za što se trebamo boriti. U tom smislu ćete imati svaku našu podršku i mi kao klub zastupnika i naši predstavnici u izvršnoj vlasti stojimo vam na raspolaganju za bilo kakvu vrstu koordinacije, da jedan ovakav odjel što prije ustrojimo, da u proračunu Republike Hrvatske za ovu godinu i njegovim projekcijama za sljedeće 2 godine osiguramo sredstva za provedbu reformi. Evo, zahvaljujem. Hvala vam lijepa, pa to je sjajno, jer vi ste zapravo u vladajućoj koaliciji, pa ako vladajuća koalicija prihvaća neku inicijativu, onda je valjda to. Hvala lijepa. Gospodin Jelušić je se javio za riječ. Hvala lijepa. Neću govoriti ni s aspekta ni opozicije ni pozicije, ja sam bio i jedno i drugo, prema tome snosim odgovornosti i u jednom i u drugom dijelu. Mislim da dobro je da smo, danas kad sam kretao iz Sabora, mislio sam da li mi je pametnije ostati u Saboru tamo na raspravi koje je ili doći na ovo, pa mislim se, dobro, u Saboru je ta tema, neću čuti ništa vjerojatno puno novoga, idemo ovamo će biti korisnije. Je korisnije, ali očekivao sam i više. Je korisnije, apsolutno je dobra ideja za osnivanje ureda za pametnu regulativu, ako sam ga dobro citirao. To je dobra stvar. Međutim, ako ga napravimo samo, da imamo nešto i da to birokratski bude ispuni neka forma, nećemo napraviti ništa. Dakle, mora se točno vidjeti što želimo od toga napraviti i mora biti to interaktivan medij u kojem će moći pristupiti svaki građanin, svaka udruga, svaki čovjek, dati svoje primjedbe, dati svoje prijedloge i tražiti povratnu informaciju. Ja se slažem sa većinom ovoga što je rečeno od izlagača i dosta tu ima načelnih stvari. I oko načelnih stvari ćemo se mi svi složiti. Da ima puno regulative, da je treba mijenjati, da je velik trošak za gospodarstvo, da je velik trošak za građane. To je točno. To su načelne stvari. I ja sam očekivao danas, zato kad u tom dijelu sam nezadovoljan, puno konkretnih stvari. Dakle, što je to regulativa? Zakone za koje su odgovorni Vlada, ministri, zastupnici u Saboru. Koji zakon treba mijenjati? U kom segmentu?
Drugi aspekt koji regulira, to su pravilnici, koji su puno veći problem od zakona. Dakle, podzakonski akti koje donosi ministar, koji često puta ne piše ministar, nego to pišu ljudi iz druge, treće ili četvrte upravne garniture, koji često puta nešto stave, i znam iz osobnih primjera puno toga što ne bi trebalo, ali treba napraviti analizu što je to, koji pravilnici ne valjaju, što u njima treba mijenjati. Konkretno, da li će se ovaj ured to omogućiti, ako omogući dobar odnos na dobrom tragu. Treća razina problema gdje imamo, a to su dakle provedba, koje rade ljudi na razinama, dakle šefovi pojedinih službi, odjela po gradovima, županijama, općinama, uredima državne uprave itd. Tu je već malo problem. Tu je već malo problem jer tu često puta imam samovolje, izmišljanja procedura itd. I četvrti segment s kojim će se najteže boriti su bilo koja vlast, bilo ko i građani, to su ljudi koji rade na terenu. Dakle, konkretni referenti koji često puta sami izmišljaju pravila, izmišljaju procedure koje znamo da ne postoje, ali nažalost čovjek kad dođe pred šaltere manje od makova zrna, moraš tako napraviti ili nećeš riješiti problem. Bez obzira je li to čovjek ili to gospodarstvenik. Ja mogu nabrati sad na desetine primjera takvih, ali da vas zanemarim jer nažalost, ja sam mislio da ću u tom smislu ići sa konkretnim primjerima, iz gospodarstva i od građana što dobiju dnevno primjedbi. Ja imam tu sreću, hvala Bogu da sam radio s jedne strane, dakle u biznisu sam bio u poduzetništvu, pa sam vidio što to ne valja u upravi, što me je smetalo, što me je iritiralo, a onda sam s druge strane došao u poziciju da to mijenjam. I uvijek kad donosimo neki zakon, pravilnik, ja uvijek stavljam u jednu i drugu poziciju, da vidim je li to valja ili ne valja, kako bi se to reflektiralo. Pa jučer me nazove jedan poduzetnik i kaže, pogledaj to, dao fakture za avanse i sad mu porezna uprava, taj referent njegov traži da svi ti papiri njegovi, dakle konkretni, da budu ovjereni od svih tih kojima je on to poslao. Ja znam da u zakonu to ne piše, u pravilniku to ne piše, to je neko izmislio. Ja kažem, hoćeš da ja to zovem? Ne, nemoj, molim te, veli, ja sam zvao i svoju savjetnici i zvao svoje računovodstvo i tako dalje. Oni su rekli, znate, nikad to niko nije tražio, a bolje to napravite nego da sad se suprotstavljamo, uzet će vas na zub, nećemo moći njima više raditi. Koji to zakon, pravilnik i vlast može promijeniti? Niti jedno. Ali, ako stavimo to na stup srama, možda ćemo pokušati to mijenjati. Dakle, takvi primjera, da ne govorim druga stvar, pazite, pa mi smo rekli u zakonu da je osobna karta dokaz, dakle, prebivališta i svih podataka koji u njoj pišu. Koliko puta kad dođete na šalter traži vas domovnicu, rodni list, osobnu kartu i uvjerenje o prebivalištu. Sve nepotrebno. Osobna karta je dovoljna. A onda da bi pokazali silinu dobru volju, kaže, a može i kopije, ne mora biti original, jer kad izvam original ostavit će djeca da pravi avione. Već kad me natjeraju. Dakle, ne treba dovoljna osobna karta, jedna je dokaz i prebivališta i svih podataka koji u njoj postoje. Međutim, ko će to promijeniti? Jedino dakle, da kažem, društvenim pritiskom cijelim i tako dalje, stupom srama i tako dalje. A što se tiče zakona i pravilnika, ja bih zaista volio, ako ova inicijativa krene u tom pravcu, da konkretno dademo primjedbe, pa onda da za godinu dana kad napravite ovdje ponovno okrugli stol, mene se prozovete i kažete, gospodine Jelušić, vi ste saborski zastupnik, mi smo iznijeli niz inicijativa za promjenu zakona i pravilnika, što ste potom poduzeli? Pa me posramite. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa na ovom vrlo korisnoj inicijativi. Evo što ti je čovjek iz prakse, kako govori konkretno. Ja bih zamolio Vedrana možda da odgovori na neko od ovih konkretnih stvari koje su postavljene. Uvijek je teško biti konkretan kad predlažiš određenu strategiju i kod nas uvijek se preskače taj korak i kaže se daj pokaži mi konkretno. Ja ću biti direktan kao što je moja i prezentacija, tako da se unaprijed ispričavam možda što doživite to preotvoreno. Uvijek se priča na razini anegdota. Joj, mene zvao poduzetnik, rekao mi ovo. Mi imamo konkretno, gospodin Hinšt je rekao, 400 prijedloga konkretnih promjena koje možemo naraditi sutra. A napravili smo samo pregled 7 sektora. Tako da postoji ovo, nismo donijeli danas predlažemo okvir. Kada smo donijeli, onda bi to bilo samo malo mikro rješenje nečega. Ono što mi želimo, ja se volim parafrazirati, Albert Einstein je rekao da ne možemo na način koji smo stvorili probleme, te probleme rješavati. Zato mi odstupamo malo od tog problema i gledamo kako da predložimo cjelovito rješenje koje se dokazalo u praksi, za koje imamo kapacitete u državnoj upravi, za koje imamo stručnu javnost i stručnjake koji mogu u tome sudjelovati. Znači mi predlažemo okvir
za koje postoji zakon o procjeni učinaka propisa, poslovnik vlade koji to definira i sve ostale stvari, da te stvari, znači tu podlogu koja već postoji, napravimo na puno sustavniji, učinkovit i efektan način. Tako da, slažem se s vama potpuno, treba to napraviti, ali idemo step by step. Kad se krenulo, sjetio sam se Bandića, pa sam se malo kad se krenulo na dugi put, morate početi s prvim korakom, drugim korakom. Ne skočiti na 5., 6. i 7. Mi smo napravili, ja sam osobno u 16 zemalja savjetovao državne uprave, neke sam pokazao gore. I uvijek je to, joj, daj mi nešto na brzaka da napravimo. I svaki put mi kažemo, čekajte malo, ajmo sustavno pristupiti stvari. Jer sustavnošću se postiže održivost. A malo je stvari u Hrvatskoj održivo do sada. I mi mislimo da je, i naravno ima sigurno alternativnih prijedloga ovome, ali ovo je prijedlog za koji mi znamo da funkcionira u drugim zemljama sa sličnim političkim okruženjem, sa sličnom koalicijskom vladom i drago mi je da kolega iz Mosta, saborski zastupnik i vi podržavate ovo. Međutim, ja bih volio, i sad ću biti stvarno konkretan, staviti na Facebook da ste vi to podržali na ovom skupu. Da li smijem? To su stvari, znate, meni to ljudi ne dozvole kad kažu. To treba napraviti. Imamo podržanje od gospodina XY za to. Ja sam slao, to jest mi smo slali premijeru Oreškoviću, ministru gospodarstva i mnogim drugima relevantnim za ovaj sustav pisma. Nismo dobili niti jedan odgovor. Pa smo onda poslali drugu rundu pisma, imamo dostavnice. Nismo dobili odgovor. Tako da ispričavam se na moje direktnosti opet, ali ja mogu to biti jer ne radim sa državnom upravom i radim dosta posla izvan Hrvatske. Htio bi to na taj transparentan način vama komunicirati jer mislim da je ovo transparentan sustav koji se pokazao učinkovitim, koji Europa radi i niz drugih. Preko 50 zemalja su napravili ovakav sustav. Od njih velika većina su imali veliku učinkovitost i pokazale rezultate. Vidjeli ste samo primjer na Doing Business ljestvici, ali postoje rezultati i na drugim ljestvicama. Hvala lijepo i isprika još jednom. Velimire, mogu ja? Ne samo da na ovu temu, ako jednu sekundu na ovu temu. Dakle, pitanje inicijative iz privatnog sektora. Tu u ovoj dvorani jako puno ljudi iz privatnog sektora i ja mislim da bi do sutra mogao trajati okrugli stol i smislili bi 40 barijera pored ovih 400 koje ovaj Daniel ima u džepu. Često puta se govori o tome da privatni sektor nedovoljno jasno i sa nedovoljno konkretnim predlozima komunicira barijere koje njega muče. Međutim, to je zapravo pogrešno, a ovaj sustavni pristup će to riješiti. Privatni sektor je velikim dijelom umoran od različitih ad hoc inicijativa na nestrukturirani način prema različitim tijelima. Svi se time bave, i HGK, i HUP, svi oni nešto pokušavaju jer ih članice tjeraju i tako dalje. Ali u momentu kada nastane uređeni sustav, sa jasnom IT podrškom i platformom, onda jednostavno stvar kreće automatizmom i vi onda dobivate na neki način privatni sektor koji puno jasnije, lakše i brže komunicira probleme koji njega muče. Naravno, ni privatni sektor ne treba glorificirati. Postoje barijere koje dijelu privatnog sektora odgovaraju. To treba otvoreno reći. Nisu svi super baš za kompeticiju cijeli život. Ne? Tako je. Ali zato je tu onda ova druga strana gdje će biti javni interes da se kaže baš te barijere ćemo micati. Tako da, to je to što sam htio reći. Evo ga, budući sam se dočepala mikrofona, onda ću ga iskoristiti. Ja sam Brusić Ana, dolazim iz Hrvatske udruge poslodavaca i direktorica sam udruge malih i srednjih poduzetnika i jako podržavam ovu inicijativu, ne samo zato što smo u nju uključeni, nego zaista, kao što je Velimir rekao, brojne institucije pokušavaju svojim pojedinačnim akcijama poduzeti nešto, a zapravo je ovo način da se to usustavi. Ja sam sigurna da ćete se vi sa ovom inicijativom obratiti i novom ministru poduzetništva. Mi smo imali sreću da smo s njim već se 3 puta sastali i najavili smo mu ovu inicijativu, odnosno platformu koja već postoji. Znači, ne treba u Hrvatskoj otkrivati toplu vodu, imamo već sustav koji radi, treba ga poduprijeti neovisno što je krenuo u mandatu stare vlade.
Zašto spominjemo male i srednje poduzetnike? Zato što su istraživanja pokazala da jedan propis koji mora primijeniti i mali i veliki poduzetnik, malog poduzetnika košta oko 10 puta više. Pri tome se uopće ne misli samo na novac. Novac je tu nekad manje bitan jer iznos koji košta 50 kuna zapravo u vremenu znači za poduzetnika puno više dok se obilaze brojni šalteri. Ono što je Daniel rekao, bit će u ovom jako veliki izazov, a to je da će državne institucije pružati otpor, bez obzira što se ovdje ne radi o ukidanju radnih mjesta, ali neke procedure znače upravo to, zadržavanje radnih mjesta, pa smo i mi, na primjer, u dosadašnjem sudjelovanju u ovom projektu, kad smo uvjeravali jedno ministarstvo da procedura da poduzetnik dobije ime poduzeća traje nekoliko tjedana zato što su imena potrošena ili kriva ili previše američka ili previše asociraju na nešto. Ministarstvo koje je u nadležnosti tog postupka tvrdi da to nije tako i ne želi odustati od toga i Daniel je zapravo na svojoj koži osjetio koliko je teško rušiti te barijere. Mi smo kroz ovu SCM metodu, tako je mi od milja zovemo, pa predlažem da je svi tako u Hrvatskoj počnemo zvati, do sad napravili to skeniranje procedura, koraka, pretvorili u vrijeme, minute, sate i novce, napravili za 6+2 područja. Nadamo se da će se ove godine proširiti na novo. Jedno od tih nam je sigurno javna nabava. Ide u skladu s ovim što je gospođa iz Europske komisije rekla. Javna nabava je područje koje je europska regulativa premalo normirala u odnosu na ono kako mi u Hrvatskoj volimo da se normira. Zapravo je nama najčešći problem da su neka područja ili previše regulirana ili nisu dovoljno. Javna nabava je nažalost jedno od tih gdje čak nije dovoljno zato što Europska komisija ili Europska unija piše zakone u onom što se zove pozitivna vjera, što kod nas još malo izostaje i zapravo u tom području javne nabave je velik broj problema jer nešto nije dovoljno regulirano. Mi smo ove godine pokrenuli zapravo 2015. upravo jednu veliku inicijativu izmjene Zakona o javnoj nabavi, pa malo koristim priliku da se hvalimo o tome, ali predlažem da nju, kada SCM metoda bude u prilici za proširenje, da javnu nabavu uvrstimo u to i da vidimo šta je, gdje se tu skrivaju problemi. A samo još za gospodina Jelušića, u Hrvatskoj u kojoj se zadnjih od 2006. donese 400 ili 500 zakona i podzakonskih propisa, gdje mi pričamo o procjeni učinaka propisa, slušali smo o rokovima 8 tjedana, ma to sve pada u vodu. Mi dobijemo zakon u petak i rok do ponedjeljka da se na njega očitujemo. Ko piše zakone? Sigurno ni ministar, niti ešalon prvi, drugi, treći, nego netko ih piše. Sve ono što bi trebalo uključivati socijalne partnere, dionike, čimbenike i sve te važne riječi, to se nažalost vrlo slabo procjenjuje, pa onda imamo situacije poput onog zakona o predstečajevima, da se kroz 1-2 godine mijenjao 5 puta, jer ga svaki put na brzinu donesemo, loše donesemo, onda vidimo da je loše pa ga idemo mijenjati, pa su i promjene loše i nažalost u takvim vremenima živimo. Evo, hvala, nadam se da nisam bila preduga. Hvala Eni. Imamo pitanje od gospodina Račića. Dobar dan, hvala. Već dugo razgovaramo kako stvoriti dinamično društvo i pozitivnu psihološku i ekonomsku klimu kod nas. I Dalmatinci vole reći ni u šoldama sve. I zato mi je drago bilo čuti ili Velimira ili Vedrana da ste spomenuli psihološki efekt ovakvih promjena. Mislim da je odličan projekt pošto mijenjamo model, it's a paradigm shift. Odjedanput trebalo bi se složiti da je ovo nadpolitičko pitanje, kao što je Velimir spomenuo. Druga stvar je da mijenjamo model regulative od sistem represije i kontrole u sistem servisa. A treća razlika je da mjerimo učinke tog. I kad bi to napravili, taj psihološki efekt bi bio ogroman u našoj ekonomiji. I ne bi više toliko pričali o problemima, nego bi stvarali. I ne bi vidjeli vladu kao problem, nego kao partner u kreaciji. I zato da mislim da je vrlo važno da i koalicijski partneri pozitivno reagiraju na ovo, a i opozicije, pošto stvarno ne vidim ni jednog političkog razloga zašto ovo neko ne bi podržao. Hvala.
Hvala Milan. Imamo još jedno pitanje, gospodin Slavko Vidović, i ja bi to lagano onda privodio kraju. Prvo bih pozdravio ovu čitavu inicijativu i nadam se da će uspjeti. Treba samo na što više razini uspjeti. Postavit ću problem pa ću onda postaviti i smjer razmišljanja. Sigurno će uz Ured za pametnu regulativu biti paralelno i dalje Ured za zakonodavstvo vlade, koji dalje ima svoje formalizme i mehanizme oštrog rezanja, konzistencije propisa, neovisno da li su oni učinkoviti ili ne. Druga paralelna stvar koju mislim da treba vidjeti je mehanizmi koji postoje u ministarstvima kada se vrše i prave nacrti prijedloga propisa. Neovisno je li on zakon pa će otići na Sabor, uredba bit će na vladi ili nacrt pravilnika ministra koji će se objaviti. U svim tim dokumentima leže sve ove pojave o kojima smo ovdje razgovarali. Mislim da će trebati napraviti iza toga problema nešto što se zove sustav, pa ću uzeti jedno zadnje riječi kolege Antoljaka, a opet mog prethodnika ću uzeti riječ model. Mislim da će nam trebati puno više znanja uložiti u formalizme i mehanizme kako to funkcionira, a najvažnije je rješavanje situacije kad se mi ne slažemo. Znači, proizvodnja konsenzusa ili postizanje konsenzusa je ono što mi u Hrvatskoj definitivno smo zaboravili na pitanje. Mi možemo na silu doneti zakon, mi možemo na silu izmjeriti rezultate onoga što je iza nas, ako je to bila naša mjera, još najlakše. Bio je komentar sad ovdje, ali je problem napraviti model da bi na bazi modela znali ranije percepcirati budućnost i napraviti više simulacija, pa za te različite scenarije onda odigrati evaluacije, imati percepciju i onda postići konsenzus. Ja ću samo spomenuti jedan od rješenja kako svijet gleda prema tome, pozvat ću se na radove Stanford University-a, a to je pitanje upotrebe nekada triple helixa koje je danas quintuple helix. Znači ova udruga Lipa je samo 4. dimenzija nakon vlada, gospodarstvo, sveučilište. Ne znam da li i koliko imamo ljudi sa sveučilišta ovdje, ali to je jako važan mehanizam. Naime, vi ne možete postići konsenzus ako nemate opet sustav za postizanje konsenzusa, a to je sad taj famozni 5 helix, quintuple helix, kako god zvali. I sugeriram i apeliram da se ovdje pogleda stvari još iznad lejera koji se zove Smart Regulation Office i kako ćemo ga već zvati, na razini kako se to radi na nacionalnoj razini, pa bi onda to značilo nekakav asocijacija NVK, HUP, KGK, valjda oni predstavljaju gospodarstvo, ne? Pa onda vlada, pa sveučilišta, pa svi ovi drugi. Ako to ne budemo napravili, mi ćemo i dalje imati problem da nam vrijeme stoji u Hrvatskoj. Naime, u dijagnostici šta se događa Hrvatskoj, mi smo zemlja velikih prilika, a vrijeme stoji, prolazi. Mi odluke ne donosimo, imamo propuštene prilike. Kad bi napravili najveću razliku, ja mislim da se svi ovdje u dvorani možemo oko toga složiti. Vrijeme nam prolazi, odluke se ne donesu i mi ne možemo opportunity realizirati. A zemlja smo ogromnih prilika. Znači, postavljam pitanje kako se proizvodi konsenzus. Hvala gospodinu Vidoviću. Kad pričamo o konsenzusu, postojao je jedan mehanizam za kreaciju konsenzusa. Gospodin Nadrović će sjetiti Velimir. Ja sam sudjelovao u radu Nacionalnog vijeća za konkurentnost na kojem se takav nekakav konsenzus pokušavao u onim godinama 2004. 5. 6. 7. Kasnije to malo, kad je počela kriza, ne znam, nešto ne bi rekao, ajmo reći, usporilo. Evo, ja bih sad zamolio naše govornike da odgovore na pitanje prvog gospodina Vidovića i onda da daju završni komentar ili misao s kojim žele da svi prisutni odu doma, a u međuvremenu se i zahvaljujem na vrlo kvalitetnoj diskusiji i pitanjima. Ok, napravit ćemo samo još jednu iznimku za gospodina akademika Vlatka Silobrčića. Hvala vam lijepa, oprostite, čekao sam ovaj trenutak jer dolazim iz sasvim drugog okruženja. Dolazim iz znanosti. Htio sam se pozvati na ono što je gospodin Šonje rekao. Ja mislim da je jedan od najvećih problema u Hrvatskoj to što nema kontrole kvalitete. Ni u jednoj djelatnosti vi zapravo nemate kontrolu kvalitete. Ja to mogu reći sasvim pouzdano za znanost, gdje je kontrola kvalitete
zapravo nezaobilazni dio procesa. A tu kontrolu treba provesti onako kao što je gospodin Šonje rekao, nepristrana evaluacija, ne samo evaluacija. Oprostite mi za ovaj upad. Hvala vam lijepa. Pa da počnemo od kraja da adresiram, možda dam rečenicu dvije što je gospodin akademik postavio. Ovaj sustav upravo to zadovoljava i time ću odgovoriti i od gospodina Vidovića dio. Ovaj sustav, mi nismo išli u detalje, ali ovakav sustav kad gledam u drugim zemljama upravo to zadovoljava. I to ne samo na svojoj strateškoj razini, da se uključuju s jedne strane sve 3, 4, 5 dioničkih skupina, ako pričamo o gospodarstvu, predstavnicima gospodarstva, akademiji i svim ostalim. Postoji način, mehanizam, model kako se oni uključuju i to je ključno ovdje. Ako se sjećate prezentacije, ja sam naglasio kao treći ključni čimbenik uspješnosti u uključivanje privatnog sektora. Tu nisam mislio samo na gospodarstvo, tu sam mislio na akademiju i na sve ostalo, na NGO-ove i ostale stvari. Tako da postoji strateško umrežavanje dionika. S druge strane, operativna stvar, znači ovaj ured kada bi bio, sastavio bi se ne samo od ljudi koji dolaze iz državne uprave, već bi se sadržavao ljude koji dolaze iz HGK, HOK, HUP i ostalih, kao stalni članovi ureda. I isto tako ljudi iz akademije, oni koji mogu donijeti vrijednost i oni koji mogu zajedno i neovisno ocjenjivati propise. I treća razina je da sam postupak procjene učinaka propisa uključuje sve strane. Znači na početku imate samo evaluaciju koju smo mi radili kroz SCM sa Ministarstvom gospodarstva i AIK-om, onda imate javni sektor, isti taj propis evaluira po istim kriterijama, sa istim pitanjima, i onda imate tek jedinicu, to jest Ured za pametnu regulativu, koja skupi sve te inpute i pokušava kao facilitator, kao moderator naći najbolje rješenje koje se može provesti. Ja vam sad ne pričam to imaginarno, to tako funkcionira u masu zemalja. Tako da su adresirani i jedni i drugi aspekti u smislu kombinacije. Što se tiče Ureda za pametnu regulativu i Ureda za zakonodavstvo, danas je zapravo nukleus Ureda za pametnu regulativu dio Ureda za zakonodavstvo. Ja pozdravljam kolege iz Ureda za zakonodavstvo, Borisa i kolegicu ovdje. Oni su napravili užasno puno u smjeru primjene pametne regulative. Međutim, dva čovjeka ne moraju mijenjati sustav unutar ureda koji ima potpuno drugi cilj. Znači, pametna regulativa i Ured za zakonodavstvo imaju različite ciljeve. Jedan se brine, o čemu se već brine, da bude zakonodavstvo, nekakva kontrola kvalitete, da bude zakonodavstvo u smislu Ustava i svih ostalih stvari, dok Ured za pametnu regulativu ili takozvani RIA ured, kako se prije zvao taj odio, ili se nazivao, se brine da zdravim razumom pogleda, multidisciplinarno sagleda svaki propis i da svoje mišljenje na to. Zapravo, taj dio Ureda za zakonodavstvo je koristio jedinice pri ministarstvima kako bi ojačao svoj sustav, upravo za ove stvari što ste vi rekli, da se osigura neovisan pogled i da se zapravo cijeli sustav zalaufa. Nije uspjelo, zato nije bilo kapaciteta i nije bilo interesa od strane prošle vlade da to napravi, one prethodne vlade isto tako da to napravi. Onda samo malo da još jednu stvar, ima mehanizam za draftanje propisa u ministarstvu. Pa sad imate više razina. Ured za pametnu regulativu može dati samo smjernice, pri čemu kaže pazite na ovo kad radite taj propis. Pa to može skoro ići do razine detalja da kaže ovo je nomotehnički tekst koji mora biti u propisu da bi se zadovoljio cilj koji Ured za pametnu regulativu, to je Vlada Republike koje god bile, želi unutra imati. Tako da postoje mehanizmi, postoje modeli, a sustav je taj zapravo da poljepi sve te mehanizme i dionike na način da to bude dugoročno i osigura naravno kvalitetu. Nadam se da smo odgovorili. Hvala Vedran. Velimir, završna misao. Pa evo, najviše smo govorili o zapravo SCM-u, uklanjanju barijera, odnosno SCM-u, kako nas je Eni poučila, SCM, uklanjanju barijera i tim stvarima koje su kratkoročno sigurno najvažnije. Međutim, kak je diskusija odmicala prema kraju,
i kako su naši iskusni sudionici sve više uzimali riječ, onda je nekako u prvi plan i kroz intervencije akademika Silobrčića i gospodina Vidovića izbio ovaj aspekt vrednovanja, aspekt procjene učinaka i aspekt javnog dijaloga o propisima i politikama. Mislim da nam je svima jasno da zapravo stabilnost jednog društva i stabilnost njegovih propisa je nešto što je ključno za normalan život građana i normalno obavljanje posla u poduzećima. Normativna hiperaktivnost, to je nešto što je dio naše tradicije, našeg mentaliteta. Kada kreator politike sjedne u svoju fotelju, on nekako zamišlja, ili 90% njih čini mi se zamišljaju, da je vođenje politike zapravo donošenje propisa. I onda prođe mandat i donese se 400 zakona i 1837 podzakonskih akata. Ovaj prvi broj je točan, drugi broj sam izmislio, ali možda nije daleko od istine. ili je mali, jel? Dakle, uopće donošenje propisa kao glavni instrument vođenja politike, to je perverzno. To nema nigdje u normalnom svijetu. Propis dolazi na kraju kao pretočeno u riječi ono što smo prije toga raspravljali i tako dalje. Njemačka je mijenjala svoj stečajni zakon u konstitutivnom procesu koji je trajao 7 godina. 7 godina je trajao. Zašto? Jer je to užasno bitan temeljni zakon. Mi donesemo zakon o predstečajnim nagodbama, Eni je točno rekla, 5 izmjena u 2 godine. Jel? I to ne može, mislim, može biti dobra ideja iza toga, sigurno i dobra namjera iza toga, jel? Nadajmo se. Ali to ne može funkcionirati. Jel? Evo, s tim bi završio. Hvala Velimir, ja bi sa ovim i završio današnju konferenciju i naše druženje. Još jednom hvala na pitanjima, a možemo nastaviti diskusiju ovdje uz lagani snack. Hvala vam lijepo još jedanput. Bilo je izvrsno.